Teško bolesnim pacijentima prodavao je nadu, sredstvo koje je trebalo smanjiti bolove, zaustaviti progresiju bolesti. Ali ono je u Hrvatskoj zabranjeno jer radi se o ulju od konoplje. Barem su pacijenti tako vjerovali. I zato su bočicu plaćali 12.000 kuna. Međutim, kada bi shvatili da su prevareni, osobe koje su im to prodale, netragom bi nestale. Domagoj Mikić za početak je odnio navodni lijek na testiranje, koje je potvrdilo u bočici je čista prevara. A potom se uputio u potragu za osobom u koju svi upiru prstom. Razbolio mi se otac i u situaciji kad se radi o bolesti nema se puno razmišljati nego izlječi voljena osoba. Na internetu sam pronašao broj udruge Dr. Živko. S obzirom da sam pronašao podatke da rade i sa HZZO-om iz Ministarstva zdravstva, uljevali su u potpunosti povjerenje. Javila mi se osoba koja je objasnila mi kako to sve funkcionira, kako to pomaže, kako je to super. To je prezentirano kao spas. $12.000 ovaj je čovjek platio konopljino ulje koje je trebalo smanjiti bolove koje je trpio njegov otac. Komunikacija i s udrugom i čovjekom kojim je dostavio ulje odvijala se putem mobitela. Naravno, pozivi koje je dobivao svaki put bili su upućeni s različitih brojeva. A već svega nakon nekoliko poziva uslijedila je kupovina. Nismo smjeli bočicu otvoriti prije nego što smo je kupili i došli kući. Ta osoba s kojom sam se našao je pričala o tome kao gotovo sigurno pomoći izlječenju. Drugi dan nakon početka konzumacije navodnog konopljinog ulja počeli su problemi. Nuspove su bile proljev, 3 dana neprestano, u potpunosti, stalno. Saznali smo da je lažno. Kupili smo THC test i pokazalo je da nema THC-a. Kako ni po izgledu ni mirisu nije ličilo na ulje, bočicu vrijednu 12.000 kuna odnijeli smo kod sudske vještakinje Biserke Riha. Prvo ćemo vidjeti o čemu se radi. Tu piše da je to ulje konoplje. Ima vam jedan karakterističan miris pokošenog sjena, tekuće je. Ovo nije nikakvo ulje na prvi pogled. Ovo je kao nekakva mast. Svega nekoliko sati bit će potrebno kako bi vještačenje završilo i kako bi saznali što se zapravo nalazi u bočici. Čovjek s početka priče ne očekuje povrat novca jer, kako tvrdi, više ne može uspostaviti nikakvu komunikaciju niti s dobavljačem ni s udrugom Dr. Živko. Kad ih se nazove, oni pošalju automatsku poruku da su nedostupni, da pokušam ponovno. Međutim, odustali smo kad smo shvatili da se više ne javljaju na naš broj mobitela. Nakon 6 sati vještačenja stigli su prvi rezultati. U bočici nema ulja konoplje. U ovom uzorku kojeg ste mi donijeli nisam utvrdila kanabinoide koji su sastavni dio kanabis biljke, dakle konoplje, nego sam našla karbohidrate, dakle supstance koje upućuju na to da bi se moglo raditi o nekom naftnom derivatu, parafinu, vazelinu. I našla sam veliku količinu holesterola koja je sastavni dio životinjske masti. Na stranici Udruge za medicinsko informiranje, čuvanje i unapređenje zdravlja Dr. Živkov nakon prvotnog pokušaja stupanja u kontakt dobili smo sličnu poruku kao i prevareni čovjek. Nisu u mogućnosti javiti se. Upućuju nas da im se obratimo mailom. U registru Udruga Republike Hrvatske kao predsjednik udruge naveden je Dražen Živković, a tajnica Jadranka Prohaska. Osim na službenim stranicama udruge Dr. Živkov, njihovi su se proizvodi nudili i na raznim oglasnicima. Cijena 500 kuna po komadu. Kako nikoga nismo mogli dobiti na telefonu, otišli smo u Osijek. Ovdje bi trebao biti broj 36, a ujedno i udruga doktora Živkova. Sad ćemo vidjeti. Evo vidimo, ovdje je dakle poštanski sandučić. Udruga Dr. Živkov. Na navedenom broju osim poštanskog sandučića nema ništa više.
Međutim, stanovnici Županijske 36 tvrde kako nismo prvi koji tražimo nekog iz spomenute udruge. Tražimo udrugu Dr. Živkov. Nema. Nema to? Nema. Ali to piše Županijska 36 da oni. Jesu oni bili kad tu? Ne. Oni su počeli, to je ona zgrada, oni su počeli to renovirati i raditi i to već stoji godinu, dvije, tako zapušteno, napušteno. Jedino ljudi dolaze svakodnevno, čak iz Makedonije su bili ljudi i pitaju za njega, on ne postoji. Iz grada Osijeka dobili smo potvrdu kako je Dražen Živković zakupac prostora u Županijskoj 36, ali zbog duga trenutačno se vodi sudski postupak za iseljenje. Uz udrugu Živković ima i registriranu tvrtku koja se bavi između ostalog i uzgojem ljekovitog bilja. Ovdje bi Dražen Živković trebao imati između ostalog registriranu i cvjećanu, pa ćemo vidjeti sada da čujemo njegovu stranu priče. Osoba koja se javila na portafon tvrdi kako trenutačno nije u Hrvatskoj već u Njemačkoj. Ubrzo smo i dobili odgovor od njega samoga kako nije u mogućnosti naći se s nama, a ne može niti pričati jer je u roamingu. Kako na službenim stranicama udruge stoji kako surađuje s raznim institucijama, svima smo poslali upit jesu li ikada na bilo koji način radili s udrugom Dr. Živkov. Svi povratni odgovori bili su negativni. Nitko nije niti čuo, a kamoli surađivao, kažu nam. Kako do predsjednika nismo uspjeli doći, pokušali smo potražiti osobu koja je u registru udruga zavedena kao tajnica. Ali, iako tvrdi kako ga poznaje, gospođa koja je navodna tajnica, tvrdi kako nikada nije ništa potpisala. Kakve vi imate veze s udrugom za medicinsko informiranje, čuvanje i unapređenje zdravlja Dr. Živkov? Nikakve veze. Dobro, ali u registru udruga Republike Hrvatske stoji vaše ime, da ste vi tajnik udruge. Ne, uopće ne znam da je osnovana bilo kakva udruga, a ne da sam tajnica, navedena kao tajnica. Ništa nisam potpisala, niti imam pojma o tome. Svega pola sata nakon našeg posjeta na glavnom osječkom trgu Jadranka Prohaska nalazi se s predsjednikom udruge Draženom Živkovićem. Jeste predsjednik udruge? Prvo ovako, nemamo komentara do ponedjeljka dok se ne pojavi odvjetnik. Iako na početku nije pristajao na razgovor, nekoliko puta nakon što sam ponovio pitanje vezano uz činjenicu kako je čovjek preko njegove preporuke kupio nešto nalik na vazelin i laksativ, okrivio je samog čovjeka. Gospodin što je se javio vama, što je pravio analizu, je napravio drastičnu grešku, ako će naravno priznat, ja ne znam ko je on. Fer i korektno sa strane vaše udruge da ljudima koji su, ajmo reći, smrtno bolesti preporučate neprovjerene udruge. Slažem se s vama da to ima neko nekorektno. Osim samog posredovanja, udruga Dr. Živkov bavila se i prodajom raznih vitamina, to jest tableta koje su nazvali ubicom rakova. Cijena paketa 500 kuna. To smo se dogovorili u udruzi. No međutim, dobili dozvolu u Ministarstva zdravlja, budući da su to dodaci prehrane. Gledajte ovako, ali... Jeste li tražili dozvolu Ministarstva zdravlja? Sve ćete moći provjeriti vrlo jednostavno. Nijedan proizvod nije prodan od Dr. Živkova i svi proizvodi su poslije promijenite etikete i besplatno su dijeljeni. Znači, B17 je podijeljeno preko 400 komada u Hrvatskoj besplatno, bez jedne lipe. Što se tiče dodataka prehrani, kod njih oni mogu biti vitaminski ovakvi ili onakvi, no bitno je reći to da se kod njih ne smije oglašavati da pomažu pri liječenju određenih bolesti, niti da terapeutski djeluju. Oni su samo dodatak prehrani. U policijskoj upravi Osječko-baranjskoj potvrdili su nam kako su do sada zaprimili već nekoliko prijava. Zbog samih tajnosti izvida ne možemo reći o konkretnom predmetu, ali možemo reći da je policijska uprava Osječko-baranjska zaprimila takve slične upite i prijave. Takve prijave ćemo provjeriti i što utvrdimo u policijskim izvidima da li se radi o kaznenom djelu ili ne, svakako ćemo izvijestiti nadležno državno odvjetništvo. Kako je navedeno na službenim stranicama udruge Dr. Živkov, predsjednika smo pitali kako i na koji način se surađuje s institucijama koje su navedene, budući da su sve odgovorile da za udrugu nisu nikad čule. Mi na svojim stranicama nećemo razgovarati ponedjeljak kad se vi na svojim web stranicama tvrdite da surađujete s Ministarstvom zdravlja, mi smo dobili odgovor da vi s njima ne surađujete. Zašto ste obmanuli javnost? U ponedjeljak kada se konzultiramo. Zašto ste obmanuli javnost? Kada se konzultiramo. Zašto ste obmanuli
strane javnosti. Nećemo razgovarati. Iako je na početku odbio pojasniti oblik suradnje s institucijama, za nekoliko trenutaka došao je s odgovorom. To je copy paste sa jednih drugih stranica i linkovi stranice. Jel imate dozvolu za kopiranje nečih stručnih članaka? Ne, stručnih članaka tamo nekih posebno nema, nego su izvodi iz članaka. Iako smo ga tjednima pokušavali dobiti na telefon, svaki put je završavao bezuspješno. Predsjednik Živković pak tvrdi kako s njim uopće nismo niti komunicirali. Niste onda mene zvali. Evo, koji broj vi imate? Evo, sad ću vas ja nazvati. Da ste vi nekog drugog zvali. Da ti zvalite mobitel, da vidim noć, izvolim. Evo, pa zvoni vam ovaj. To je ovaj. Ne, to je umreženi iPhone. Umreženi iPhone. Na kraju ponovno smo se našli s tajnicom udruge, koja tvrdi kako je predsjednik Živković riješio njezin problem. Pa na papiru evo piše da sam ja tajnica do 5.5.2012. Ovdje je vaš potpis. Jeste li to potpisali 5.5.? Ne. Nego? Danas. Danas sam potpisala jer nisam ni znala da sam tajnica te udruge. Na službenim stranicama udruge Dr. Živkovi i dalje stoji kako se u njihovom web shopu nalaze preparati koji su se pokazali uspješni u terapiji liječenja karcinoma, raka i tumora.